zaklela bih se onim u čijoj je ruci moja duša, da je Srebrenica zvijezda padalica. I zaklela bih se godinama poslije u isto. A čovjek reče, kad sam se napio srebreničke vode, srce me više nije gušilo. Voda dobra, zrak dobar, voće rodilo. Svega ima, samo nema Srebrenice. Nema srebrene bosanske zvijezde padalice. Pala u utorak 11. jula 1995. Tog se datuma oko srebreničkog vrata nanizala niska imena, sve drakulji iz ogrlice civilizacije, da živ čovjek ne povjeruje. E, da su samo poželjeli ljudi, kad god su vidjeli kako pada neka zvijezda, da ni jedna majka ne rodi mladića koji će zvati s puškom u ruci pravo u potočare, u lov na ljudska bića. E, da su sve majke, holandske i svjetske, gledajući padanja zvijezda zaželjele da im sinovi radije budu ko pogažen vrijesak, nego vojska u zemlji Bosni na usluzi zločinu. Da su znali ljudi, kad god su gledali kako tonu zvijezde u mrak, šta treba poželjeti, ne bi i dan danas u 20. i još jednom vijeku u stoljeću razuma negatki, umjesto zločinaca krive bile žrtve.